100 najčešćih glagola za početnike. Sadašnje, buduće i prošlo vrijeme. Engleski jezik. Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa subscribe kao i na malo zvono pored toga jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama. Upravo na vaš telefon. Dakle počinjemo sa našim glagolom go. Go znači ići. Go je osnovni oblik ovoga glagola. Najčešće se koristi kada je u pitanju sadašnje vrijeme, i to present simple, i kada je u pitanju buduće vrijeme sa will. Dakle kada u rečenici vidite will sa osnovnim oblikom nekoga glagola, onda se to odnosi na budućnost. Kao što je naš primjer. She will go to school. Ona će ići u školu. Dakle naš prvi glagol je bio go. She will go to school. A prošli oblik glagola to go je went. Went znači otišao ili otišla. Sve zavisi ko ove riječi izgovara, odnosno ko je subjekat. Na primjer, he went home. On je otišao kući. Imali smo go. Go se upotrebljava kada je u pitanju sadašnje vrijeme i kada je u pitanju buduće vrijeme a went kada je u pitanju prošlo vrijeme. Dakle went he went home. Dakle kada je u pitanju sadašnje vrijeme, pošto se glagol come koristi i za sadašnjost i za budućnost. Međutim, kada je u pitanju present simple, come u ovom obliku se koristi u svim licima osim u trećem licu jednine. Dakle, kada je u pitanju treće lice jednine, bez obzira koji je glagol u pitanju, mi moramo da dodamo nastavak s ili es. Dakle, ovi glagoli na ovom spisku koji se nalaze u svom osnovnom obliku se koriste u svim licima osim u trećem licu jednine. Dakle come se može koristiti u prvom i u drugom licu jedine i u svim licima množine u ovom obliku. Kada je u pitanju present simple. Dakle come znači doći. When will she come? Kada će ona doći? Dakle pošto imamo will znamo da je u pitanju buduće vrijeme. Dakle, upamtite, osnovni oblici ovih glagola se mogu upotrebljavati i u sadašnjem vremenu i u budućem. A prošli oblik glagola to come je came. Came znači došao ili došla. I came home. Došla sam kući ili došao sam kući. Sve zavisi ko ove riječi izgovara. Came. I came home. Sada imamo glagol give. Ovaj osnovni oblik, odnosno infinitiv, naravno kada je u pitanju prva kolona, nepravilnih glagola. Pošto je ovo nepravilni glagol, onda se osnovni oblik nalazi u prvoj koloni nepravilnih glagola. Naravno, u pitanju je infinitiv, a u drugoj koloni nepravilnih glagola stoje glagoli koji se nalaze u past simple vremenu. Dakle, naš glagol give se nalazi u prvoj koloni nepravilnih glagola. Naravno, give her the gift je naš primjer. Daj joj poklon give. Give her the gift. Vidimo da nemamo pomoćnog glagola will, dakle naša rečenica se ne odnosi na budućnost, već na sadašnjost. Ja nekome govorim da nekome drugome da poklon. Give her the gift. Da joj poklon. Sada imamo gave, gave, dao, odnosno dala, i gave him a book. Dala sam mu knjigu, odnosno dao sam mu knjigu. Gave. I gave him a book. Sada imamo glagol get. Get znači dobiti. I need to get a good grade moram dobiti dobru ocjenu get I need to get a good grade Prošli oblik od glagola to get je got Got znači dobio odnosno dobila I got a present Dobila sam poklon got I got a present Sada imamo glagol feel feel osjećati How do you feel Kako se osjećaš Vidimo da se sada naš primjer odnosi na sadašnje vrijeme Dakle feel se koristi za sadašnje vrijeme ali i za buduće vrijeme u ovom obliku. Feel. How do you feel? Feel, kada je u pitanju present simple, se u ovom obliku koristi u svim licima osim u trećem licu. Prošli oblik od našeg glagola to feel je felt. Felt, osjećao, osjećala. I felt great. Odlično sam se osjećala. Ili odlično sam se osjećao. Felt. I felt great. Sada imamo glagol talk. Talk znači pričati. I talk to Nina. Pričam s Ninom. Dakle, u pitanju je present simple, naravno tada se koristi osnovni oblik glagola, ako je naravno subjekat kao što je u ovom slučaju u prvom licu jednine. Dakle, ovaj oblik glagola se upotrebljava u svim licima osim u trećem licu. I talk, you talk, he, she, it talks, u množini we talk, You talk i they talk. Dakle, vidite da se u svim licima ovaj glagol koristi osim u trećem licu jedine. Talk znači pričati. I talk to Nina. Da vidimo kako se koristi prošli oblik ovoga glagola. I prošli oblik glagola to talk je talked talked, pričao, odnosno pričala. E naravno, kada je u pitanju past simple, i naravno naš glagol talked, u svim licima, čak i u trećem licu jednine se koristi ovaj oblik. He talked, she talked, it talked i tako dalje. Ali, pošle naravno subjekat I, prvo lice jednine, također se koristi talked. I talked to Nina. Dakle, kada su u pitanju naši glagoli u prošlom vremenu, koriste se u ovom obliku u svim licima. Dakle, talked. I talked to Nina. L se ne izgovara. Sada prelazimo na glagol to say, odnosno say. Say znači reći. Say what you think. Reci šta misliš. Say. Say what you think. Prošli oblik je said. Said rekao, odnosno rekla. She never said that. Ona to nikada nije rekla. Ili on to nikada nije rekao? Said. She never said that. Sada imamo glagol have. Have znači imati. I have a phone. Ja imam telefon. Dakle, u pitanju je sadašnje vrijeme. Za buduće vrijeme imali bismo will. Na primjer, I will have a phone, a prijevod bi bio imat ću telefon. Dakle, ovaj oblik se koristi kako u sadašnjem vremenu, tako i u budućem vremenu. Bez obzira da li je u pitanju will ili going to. I will have a phone, i am going to have a phone. Ovaj oblik se koristi na ovaj način. Dakle bez nastavaka. Dakle, have imati. I have a phone. Prošli oblik od glagola to have je had. Had, imao, imala. She had a phone. Ona je imala telefon. Had. She had a phone. Sada imamo glagol do. Do uraditi. Do your homework. Uradi svoju zadaću. Do. Do. Your homework. Did did uradio uradila. She did her homework. Uradila je svoju zadaću. Did she did her homework? Sada imamo glagol make. Make znači napraviti I will make it Ja ću to napraviti Make I will make it Prošli oblik je made Made napravio napravila I made this for you Ovo sam napravila za tebe made. I made this for you. Sada imamo glagol know. Know znači znati, k se ne čita. I know your name. Znam tvoje ime. Know. I know your name. Prošli oblik je knew. New znači znao, odnosno znala. I knew that. Znala sam to. New. I knew that. Sada imamo think. Think znači misliti. Think se koristi za sadašnje, ali i za buduće vrijeme u ovom obliku. I think we should go home. Ja mislim da bi trebalo da idemo kući. Think. I think we should go home. Prošli oblik je thought mislio, mislila. I thought you went home. Mislila sam da si otišao kući. Thought. I thought you went home. Need. Trebati. I need that book. Treba mi ta knjiga. Po prevodu vidite da se odnosi na sadašnje vrijeme. Ovo vjerovatno neko izgovara nekom i drugom. I need that book. Need trebati. Prošli oblik od glagola to need je needed. Trebao, trebala. I needed your help. Trebala mi je tvoja pomoć needed I needed your help Sada imamo glagol look look može znači gledati ili pogledati Look at this Pogledaj ovo Ili ako želimo da koristimo look za buduće vrijeme onda možemo da kažemo na primjer she will look At this ona će pogledati u ovo. Ali odabrali smo primjer za sadašnje vrijeme, a to je look at this. Look pogledati. Prošli oblik je looked. Looked pogledao, pogledala. I looked out the window. Pogledala sam kroz prozor. Looked. I looked out the window. Sada imamo glagol see. Glagol see znači vidjeti. What do you see? Šta vidiš? See. What do you see? Prošli oblik od glagola to see je saw. Saw, vidio, vidjela. I saw her yesterday. Vidjela sam je juče. Ili vidio sam je juče. Saw. I saw her yesterday. Sada imamo glagol show. Show znači pokazati. Can you show me how to do this? Možeš li mi pokazati kako da ovo uradim? Naravno, već smo imali glagol do, znamo da znači uraditi show Can you show me how to do this I prošli oblik je showed pokazao pokazala She showed me how to make a cake Ona mi je pokazala kako da napravim tortu showed She showed me how to make a cake. Sada imamo glagol take. Take znači uzeti. I will take this. Ja ću ovo uzeti. Take. I will take this. Took uzeo, uzela. He took my pencil. On je uzeo moju olovku. Ili ona je uzela moju olovku. Took. He took my pencil. Sada imamo glagol find. Find znači naći. Find u ovom obliku se koristi u sadašnjem i u budućem vremenu. A naš primjer se odnosi na buduće vrijeme jer imamo pomoćni glagol will. I will find your keys. Ja ću naći tvoje ključeve. Find. I will find your keys. Prošli oblik je found. Found našao, našla. I found your keys. Našla sam tvoje ključeve. Found. I found your keys. Sada imamo glagol ask. Ask pitati. I will ask her. Ja ću je pitati. Ask. I will ask her. Prošli oblik od glagola to ask je asked. Asked, pitao, pitala. I asked him to help me with my homework. Pitala sam ga da mi pomogne sa zadačom asked I asked him to help me with my homework Sada prelazimo na glagol work work znači raditi Where do you work Gdje radiš Work Where do you work Sada imamo prošli oblik worked. Worked radio radila. I worked with her. Radila sam sa njom. Worked. I worked with her. Sada imamo call. Call znači zvati. I will call you tomorrow. Sutra ću te zvati. Call. I will call you tomorrow. Prošli oblik je called. Zvao, zvala. I called her yesterday. Zvao sam je juče ili zvala sam je juče called. I called her yesterday. Sada imamo glagol try. Try znači pokušati ili will try će pokušati. Uglavnom try jeste jednako pokušati. Try this. Pokušaj ovo. Dakle ovaj oblik se koristi kako za sadašnje tako i za buduće vrijeme bez nastavaka. Try. Try this. Ili I will try this. Ja ću pokušati ovo. Dakle još jednom ponavljam, ono što je zajedničko za sadašnje i za buduće vrijeme jeste to što se try pojavljuje u ovom obliku još jednom ponavljam. I naravno, izuzetak je taj što je, kada je u pitanju present simple, treće lice jednine izuzeto iz našeg pravila, jer se u tom slučaju mora dodati nastavak s ili ES. To ćemo zanemariti, ali u svim ostalim licima se koristi try bez nastavaka. Dakle, ovo je osnovni oblik, odnosi se na osnovni oblik naše pravilo. A to je try. A prošli oblik se u ovom obliku pojavljuje u svim licima. A to je tried kada je u pitanju past simple. Tried, pokušao, pokušala. I tried, but I failed. Pokušala sam, ali nisam uspjela. Tried. I tried, but I failed. Sada imamo use, use, koristiti. I use my phone every day. Koristim svoj telefon svaki dan. Use. I use my phone every day. A sada imamo used. Prošlo vrijeme, past simple, koristio, koristila. I used your pencil. Koristila sam tvoju olovku. Used. I used your pencil. Sada imamo glagol put. Put znači staviti, to je osnovni oblik, infinitiv, ali naš primjer se odnosi na buduće vrijeme. I will put the book on the table. Ja ću staviti knjigu na sto. Kada bismo htjeli da koristimo put u sadašnjem vremenu, možemo, na primjer, da kažemo put the book on the table samo. To znači stavi knjigu na sto ali naš fokus je na obliku naših glagola, dakle put se u ovom obliku koristi i u sadašnjem i u budućem vremenu. Dakle, I will put the book on the table. Pošto je naš glagol put nepravilni glagol, kada je u pitanju past simple, također se koristi put. Prevod je stavio odnosno stavila. I put the book on the table. Stavila sam knjigu na sto, odnosno stavio sam knjigu na sto. Put. I put the book on the table. Sada imamo leave, leave znači otići. When will she leave? Kada će ona otići? Ovaj oblik glagola otići se koristi kada je u pitanju sadašnje vrijeme i kada je u pitanju buduće vrijeme. Dakle, leave. When will she leave? A prošli oblik glagola leave je left. Otišao, otišla. She left last week. Otišla je prošle sedmice. Left. She left last week. Naš glagol leave može da znači i ostaviti. primjer, leave that here. Ostavi to ovdje. Leave. Leave that here. I naravno, prošli oblik je također left, ostavio, ostavila, umjesto otišao, otišla. Naravno, prevod zavisi od smisla naše rečenice. I left the book on the table. Ostavila sam knjigu na stolu left I left the book on the table Sada imamo keep keep znači zadržati I think that I will keep this Mislim da ću ovo zadržati keep i think that I will keep this. I imamo prošli oblik glagola to keep a to je kept zadržao zadržala. I kept the gift. Zadržala sam poklon. Kept. I kept the gift. Sada imamo glagol help, pomoći. I will help you. Ja ću ti pomoći. Help. I will help you. I prošli oblik je helped. Helped, pomogao, pomogla. He helped me. On mi je pomogao. Helped. He helped me. Sada imamo glagol run. Run znači trčati. I run every day. Trčim svaki dan. Run. I run every day. I naravno imamo prošli oblik a to je ran. Ran trčao odnosno trčala. He ran as much as he could. Trčao je koliko je mogao. Ran. He ran as much as he could. Sada imamo glagol walk walk znači hodati I can't walk ne mogu hodati walk I can't walk walked hodao hodala He walked slowly hodao je polako walked He walked slowly. L se u walk ne izgovara. Sada imamo glagol hold, hold držati. Can you hold this? Možeš li ovo držati? Hold. Can you hold this? held, held, držao, držala. I held her books. Držala sam njene knjige. Held. I held her books. Sada imamo glagol write. Write znači pisati. I write stories. Pišem priče. Write. I write stories. Wrote Pisao Pisala. I wrote you a message. Napisala sam ti Poruku. Wrote. I wrote you a message. Sadaimamo read. pročitati read this pročitaj ovo read read this Sada imamo prošli oblik koji se piše na isti način kao i prethodni, ali se čita red. Dakle imamo read za sadašnji oblik i za budući oblik. A za prošli oblik je read. Read, read. Read, pročitao, pročitala. I read that book. Pročitala sam tu knjigu. Read. I read that book. Sada imamo sleep, spavati. I will sleep later. Kasnije ću spavati. Ili spavat ću kasnije. Sleep. I will sleep later. Prošli oblik je slept. Slept, spavao, spavala. He slept well. Dobro je spavao. Slept. He slept well. Sada imamo glagol eat. Eat znači jesti. I want to eat something. Hoću nešto da jedem. Eat. I want to eat something. I prošli oblik je ate. Ate, jeo, jela. I ate a sandwich. Pojela sam sandwich. Ili pojeo sam sandwich. Ate. I ate a sandwich. I sada imamo drink, drink, piti. What will she drink? Šta će ona piti? Drink. What will she drink? I imamo drink, drink, popio, popila. She drank her juice. Popila je svoj sok. Drink. She drank her juice. Sada imamo glagol wash. Wash znači oprati. I will wash the dishes. Ja ću oprati suđe. Wash. I will wash the dishes. Prošli oblik glagola to wash je washed. Washed, oprao, oprala. I washed my hair. Oprala sam svoju kosu. Wash. I washed my hair. Sada imamo glagol jel. Jel znači galamiti. Don't yell. Nemoj galamiti. Jel u ovom obliku se koristi kada je u pitanju present simple i kada je u pitanju futur sa will ili going to. Naravno, jel se u ovom obliku koristi u svim licima osim u trećim licu jednine kada se dodaje nastavak s kada je u pitanju present simple. Dakle, to je izuzetak našem pravilu i to važi za sve naše glagole. Dakle, yell, don't yell. A prošli oblik je yelled. Yelled, galamio, galamila. She yelled at me. Galamila je na mene. Ili ona je galamila na mene. Yelled. She yelled at me. Sada imamo sing. Sing, pjevati. I will sing. Ja ću pjevati. Sing. I will sing. Prošli oblik je sing. Sing, pjevao, pjevala. He sang to me. On mi je pjevao. Sang. He sang to me. Pay znači platiti. I want to pay you. Želim ti platiti. Pay. I want to pay you. Prošli oblik od glagola to pay je paid. Paid, platio, platila. I paid a lot for this. Puno sam platila za ovo. Ili puno sam platio za ovo. Sve zavisi ko ovu rečenicu izgovara. Dakle, paid. I paid a lot for this. Imamo buy kupiti I want to buy it Želim to kupiti Buy I want to buy it A prošli oblik od glagola buy je bought kupio kupila I bought a house Kupila sam kuću. Bought I bought a house. Sada imamo open otvoriti. Open the window. Otvori prozor. Open. Open the window. Prošli oblik je opened. Opened, otvorio, otvorila. He opened the window. On je otvorio prozor. Ili she opened the window. Ona je otvorila prozor. Opened. He opened the window. Sada imamo close, zatvoriti. Can you close the window? Možeš li zatvoriti prozor? Close. Can you close the window? Sada imamo closed. Zatvorio, zatvorila. He closed the window. On je zatvorio prozor. Closed. He closed the window. Sada imamo save za sadašnje i buduće vrijeme. Sačuvati. Save that letter. Sačuvaj to pismo. Sadašnje vrijeme buduće vrijeme na primjer i will save that letter ja ću sačuvati to pismo bitno je da znate da se ovaj oblik može koristiti kada je u pitanju i sadašnje i buduće vrijeme dakle save save that letter prošli oblik saved saved sačuvao sačuvala he saved this for you ovo je sačuvao za tebe saved he saved this for you sada imamo glagol to meet upoznati Dakle, meet, sadašnje buduće vrijeme. I can't wait to meet him. Jedva čekam da ga upoznam. Meet. I can't wait to meet him. I imamo met, upoznao, upoznala. I met him before. Upoznala sam ga prije. Met. I met him before. Clean, čistiti. I will clean this. Ja ću ovo očistiti. Clean. I will clean this. Imamo cleaned, cleaned očistio, očistila. He cleaned his room. On je očistio svoju sobu. Cleaned. He cleaned his room. Check provjeriti. I have to check. Moram provjeriti check. I have to check. I imamo checked. Provjerio, provjerila. I already checked. Već sam provjerila. Checked. I already checked. I imamo wait, čekati. Wait, for me čekajme I will wait for you ja ću te čekati dakle wait sadašnje buduće vrijeme wait for me a da vidimo prošli oblik naše glagola waited waited čekao čekala I waited for you čekala sam te waited. I waited for you. Imamo fall, pasti. Don't fall, nemoj pasti. Fall, don't fall. Sada imamo fell, fell, pao, pala. She fell, ona je pala fell. She fell. I imamo tell, reći. Tell her to call me. Reci joj da me nazove. Tell. Tell her to call me. I prošli oblik je Told. Told rekao rekla I told her to go home Rekla sam joj da ide kući told I told her to go home